Miro Lovrić je umirovljeničke dane posvetio uzgoju aronije. Prije 7 godina kada je krenuo s uzgojem, nije puno znao o ovoj ljekovitoj biljci. Tada je u selu Vir kod Posušja posadio 250 sadnica, a danas ih ima oko 1500. Pokazalo se super, jer ovdje je negdje nadmorska visina 520 metara, ima noćnu i jutarnju rosu, a plus imam sistem za navodnjavanje, znači na kompletno ovih 8 duluma. Ona traži vodu, bez vode nema kvalitete, definitivno. A ima, Bogom dato, hercegovačko sunce. Berba je početkom kolovoza, a ove godine očekuju rekordan urod oko 4 tone aronije, kaže Lovrić. A dobar urod znači i veću proizvodnju prirodnih proizvoda od ove ljekovite biljke. U ovom obiteljskom gospodarstvu proizvode se sokovi, likeri, džemovi i slično. Potražnja je velika, a nije stala, kažu, ni u vrijeme pandemije koronavirusa. Ja sam više radila, znači dostave kući ili ako smo se dogovorili, gdje ćemo se naći, na ulici negdje ili tako, sa maskom, sa rukavicama i tako sam dostavljala osobama proizvode koji su naručivali. Proizvodi od aronije imaju sigurnu prodaju jer su mnogi prepoznali njezin značaj u prevenciji različitih oboljenja. Ovo je najbitnije uzimati preventivno. Smanjit ćete pa sigurno 90% mogućnosti od malignih bolesti, raka i ostalih, plućnih bolesti, štitnjače, kose, kože, mnogo, mnogo toga. Jedna boba aronije mijenja 90 boba borovnice, što se tiče snage antioksidansa, znači za čišćenje organizma. Uz malo više truda od uzgoja aronije može se pristojno živjeti, kaže Lovrić. Cijena aronije će uvijek biti veća u odnosu na drugo voće, upravo zbog njezine ljekovitosti i nutritivne vrijednosti. Stoga i proizvodnja aronije ima sve više poklonika u našoj zemlji, a upravo su manja obiteljska gospodarstva budućnost domaće proizvodnje.